Osekovo, Potok i Stružec. I to u 42 razredna odjela. U posljednjih nekoliko godina, a osobito od kad je Republika Hrvatska članica Europske unije, uključenost hrvatskih škola u projekte koji podižu kvalitetu i sredstava za potrebe škole. Osim toga, škola je uz njihovu pomoć već niz godina dobro informatički opremljena. Stoga se cijelo vrijeme provodi stručno usavršavanje učitelja iz područja informatike. Stoga možemo reći da je on zapravo preteča e-imenika koji su ove školske godine uvedeni u našu školu. Cijelo vrijeme se težilo što bolje opremiti školu diljem svijeta za Microsoftovu titulu Showcase Schools zbog inovativne primjene tehnologije u nastavnim aktivnostima koje vode novoj transformaciji obrazovnog sustava, te smo korištenjem tablet uređaja i Office alata u nastavi osigurali pristup potrebnim resursima s bilo kojeg mjesta i u bilo koje vrijeme. U školi Popovača trudimo kvalitetno provoditi odgojnu i obrazovnu komponentu školstva kako bi naša djeca stekla vještine potrebne za život i cjeloživotno učenje. Pozdravljam svi nazočne u ime osnovne škole Jasenovac. Zahvaljujem kolegi Vlakaru koji se sjetio naše škole, ali isto tako zahvaljujem i Microsoftu i zakladi Slagalica koji su omogućili da učenice osnovne škole Jasenovac sudjeluju u projektu o sigurnosti na internetu. Hoćete zalijepiti to pravilo? Da.
Računalo je malo počno nekako prije.